Poštovani gledatelji, dobar večer vam. Pozdravljamo vas na početku još jedne emisije Prestisimo. Donosimo presjek najzanimljivijih tema koje su gosti emisije obrazlagali. Godinu je obilježio koronavirus, pa smo se i mi kroz Prestisimo najviše bavili tom temom. Večeras izdvajamo razgovore, a prvi gost emisije bio je sveučilišni profesor s Dubrovačkog sveučilišta Đorđe Obradović. Potom ćemo se prisjetiti i što nam je iz New Yorka poručio Telegrafov novinar i kolumnist Živo Đurović. Družili smo se i sa znanstvenikom Petrom Tomevom Mitrikeskim, inače docentom na Fakultetu filozofije i religijskih znanosti Sveučilišta u Zagrebu. Pojasnio nam je nepoznanice o COVID-19. A ekonomski aspekt korona krize donio nam je u Prestisimu iz Zagreba poznati ekonomski analitičar Velimir Šonje. U svakom slučaju preporuka je da budete sljedećih 30 minuta uz našu emisiju. S nama je, kako sam i u uvodu najavila, profesor s našeg Dubrovačkog sveučilišta s odjela komunikologije, doktor znanosti Đorđe Obradović. Dobar večer vam i dobro nam došli. Dobar večer i vama, hvala na pozivu. Evo, možemo reći novo normalno je vrijeme, vi ste nekako i zaživili s tim novim načinom komunikacije. Pa evo, pokušavamo našim gledateljima objasniti da je ovo stvarno novo normalno, dakle postoje aplikacije koje nam omogućuju da se, znači, javljamo sa vaših, evo, upravo radnog mjesta, iz vašeg doma, iz bilo kojeg prostora i situacije, izravno putem, evo, trenutno mi smo na Zoomu, pa koliko vama u vašem poslu i u današnjem, evo, epidemiološkim ograničenjima ovakav način komunikacije doprinosi? Doprinosi jako puno. Mi smo cijeli ljetni semestar prošle akademske godine radili ovako, online, mrežno. Smo održavali nastavu, zato što nije se moglo održavati nastavu uživo i zbog opasnosti, a i zbog uvjeta. Znate, kad dođe ovakva situacija, onda prostorije koje su spravljene za određeni broj studenata, recimo za 30 ili 50, onda odjednom vam treba prostorija za 120 i za 200, ali tih prostorija nema. Tako da smo mi održavali cijeli semestar nastavu i malo pomalo smo se uhodavali. Sad možemo i mi sami zaključiti da to nije isto kao nastava uživo, jer je interakcija malo slabija, zato što ako studenti imaju uključene mikrofone cijelo vrijeme, onda se čuje i jeka, mikrofonija se javlja, a onda kad se zove jednoga po jednoga da se uključi, onda to malo uzima vremena, potraje, ali to je opet puno, puno bolje nego ništa. S napretkom tehnologije to će biti gotovo lako. Ja vam sad javljam koristeći obični laptop na kojem radim već 4-5 godina, znači to je laptop prijenosno računalo iz doba kad se nije puno pazilo na kameru. A već sad kad dolaze nam reklame Crni petak, pa dolaze između ostalog i za prijenosna računala, već sad pišu da su HD kamere, da su visoke rezolucije, da ima usmjereni mikrofon i tako dalje. Znači, sama će oprema postati bolja i onda će i veze biti bolje. A to smo vidjeli sa prelaskom na novi HD T2 signal na televiziji, kako se rezolucija popravila i već veze se popravila i samim tim i komunikacija. Dakle, ja sam danas u Dubrovniku, ali sam ujedno na jednoj međunarodnoj konferenciji čije je sjedište, koja se odvija dijelom programa u Mostaru, ali tu se javljaju i znanstvenici iz Amerike, Dubaja, Slovenije, Makedonije, dakle, Zagreba, naravno, Osijeka. I nije potrebno putovati, nije potrebno riskirati, skupljati se na nekom malom prostoru, a opet se može održati konferencija. I ima više besplatnih govorim, aplikacija uz pomoću kojih je to moguće lako raditi. Mi imamo posebne aplikacije i baš za rad sa studentima, ali sve skupa to jako dobro funkcionira. Mislite li da će ovakav način komunikacije u medijskom prostoru zaživjeti kao nešto stvarno ne novo, normalno, nego normalno?
Pa zaživjet će, ali opet neće biti potpuno prevladavajuće. Jer opet drugo je javljanje kad je nešto hitno iz terena, pa kad to i ne mora baš biti po pravilima struke i profesionalno urađeno, jer je tu najvažnija brzina. Ali opet profesionalni dio rada će ostati, ostaće i studijski program, i ostaće javljanje uživo s profesionalnom opremom, ali sve ovo dobro da može dopuniti i zamijeniti nešto. Naravno, to je usporedba recimo s time što mi imamo u našim domovima, u kuhinji imamo opremu i možemo skuhati objed i sve to lijepo, ali opet u velikim hotelima imaju malo bolju opremu za kuhanje, jako puno objeda. Tako, to jedno drugo ne smeta, nego se dopunjava. Znači, konvergencija medija, to je dopunjavanje starih i novih medija u novim medijima, i to pomaže ljudima, pomaže i komuniciranju, ne mora biti s medijima. Koliko je danas lakše komunicirati ljudima koji imaju svoje drage u Kanadi, Južnoj Americi, Australiji, nego recimo prije samo 5 godina. A u odnosu na prije 20 godina to je nezamislivo. To je mladim ljudima čak teško i objasniti. Ili u doba u mome prošlom životu dok sam plovio, kad sam bio na Kubi, na sidrištu, pa sam dobio brzojav preko rijeka radija, što je bila jedina veza, 21 dan nakon što mi se sin rodio. Znači, brzo javljanje je stigao 21 dan nakon što mi se sin rodio, jer nismo imali signala prije. Dakle, ovo je neusporedivo. I ja volim tehnologiju, ali ne samo tako tehnologiju zbog tehnologije, nego zbog toga što poboljšava i olakšava način života. I evo da nekako stavimo točku na i za kraj ovog našeg prvog javljanja. Naravno da ćemo vam biti slobodni vas zazvati za svaku temu koju možemo, ako budete u mogućnosti nam se javiti, a vjerujem da ovaj način komuniciranja će vam dati veću mogućnost da budete slobodniji što se vremena naravno tiče. S obzirom da ste evo profesor na sveučilištu, pa bih htjela nekako, iako možda nije večeras to tema, ali da nekako zaključimo zbog vaše profesionalne posla kojim se bavite, kako nam je trenutno stanje na sveučilištu? Pa ja vam baš ne mogu, nemam neku ulogu, važnu funkciju na sveučilištu. Dobro, ali kao sveučilištu. Profesor, sigurno, s obzirom na situaciju u kojoj se nalazimo, je li koronavirus donio do opadanja interesa za uopće dolazak u Dubrovnik, ili je možda čak s druge strane su domaća djeca, da tako kolokvijalno rečem, ostala tu i upisala u većem broju? Pa to je baš teško reći bez nekih preciznih podataka koje ja nemam u ovome trenutku, ali može se pretpostaviti da će, kad se pročuje malo više za studentski dom, da će Dubrovnik postati privlačen, jer su uvjeti puno poboljšali u odnosu na ranije. Znate sami kako je bilo da su gazdarice izbacivale studente već 30. svibnja zbog turista, pa onda smo mi morali skraćivati akademsku godinu, smanjivati zimske blagdane i da bi ispite pomakli opet ranije prije ljeta dok su oni tu i tako dalje. Ti će se uvjeti poboljšati. E sad, što će se sve događati? Sad su manje generacije, općenito ima manje učenika koji završavaju srednje škole zadnje 2 godine, i to će se još nekoliko godina ponavljati, ali sveučilište u Dubrovniku ima jako dobre programe i privlačno je i za naše i za strane turiste, tako da ja mislim da će sa studentskim domom to biti još jedna kvaliteta više. A što se tiče profesora, imamo nekoliko vrhunskih imena na sveučilištu u Dubrovniku. Ne govorim sad o mome odjelu, nego općenito na sveučilištu, tako da sigurno ima tko privući i studente. Evo, u nadi da će nam biti nekako već s proljeća puno bolje i da ćemo imati što manje potrebe za ovakvu komunikacijom, da se možemo gledati i biti jedni pored drugih. Ja vam se zahvaljujem, do sljedeće prigode. I ja vama, i ja bih naravno poželio da prođe pandemija, da nestane, da je zaboravimo. Ja sam je već preživio dok sam plovio u Hong Kongu, to je bila ptičja gripa, ali ona je srećom kratko trajala, a ova se ipak odužila, tako da nam utječe na živote. U svakom slučaju, hvala još jednom. Hvala vama.
Iz Dubrovnika veliki pozdrav upućujem Živu Đuroviću. Dobro nam došli u program Libertas televizije. Dobar večer i hvala vam na pozivu. Pa evo da čujemo na samom početku večerašnjeg našeg razgovora kakvo je stanje u New Yorku uslijed korona krize, a dodala bih i uslijed točnije nakon predsjedničkih izbora. Trenutačno stanje u New Yorku je bolje nego u ostatku Amerike, ali to ne znači da je dobro. Znači, trenutačno stanje u Americi je grozno, dakle ukratko rečeno, nikad gore. Znači, došli smo do broja 3000 mrtvih dnevno, što je prvi put da smo prošli tu užasnu brojku. I za razliku od proljeća kad su proplamsa i bolesti bili koncentrirani na velike gradove, sad nisu samo u velikim gradovima, nego su u cijeloj zemlji, znači u ruralnom i u urbanom i na istoku i na zapadu i u središnjoj Americi, dakle sve u crvenome. U usporedbi sa tim užasom kakav jest, New York izgleda relativno dobro, s obzirom na teško naučene lekcije s početka pandemije, kad se još nije puno ni znalo o tome. New York se drži relativno dobro, znači stopa je prešla 3%, što je relativno alarmantno za njujorške pojmove, ali je za neke države poput Dakote, gdje je stopa 50% pozitivnih testova, mi smo na zelenoj grani. Nažalost, nije ovo ni sredina, niti kraj problema, nego tek početak, s obzirom da hladni dani zapravo tek dolaze i da se ono najgore očekuje tek u krajem ovog mjeseca za praznike i onda u početkom iduće godine. Tako da nas čeka duga i loša zima. A što se tiče predsjedničkih izbora, to je zapravo dobra vijest, dakle još uvijek se stvari nisu riješile jer Trump se pokušava preokrenuti rezultate iako je jasno da je izgubio, ali dobra vijest je da će doći konačno administracija koja se ozbiljno bavi ovim, znači ovim užasima koje sam ja ispričao, koji su stvarno grozni, 3000 ljudi svakog dana da umre, Trump uopće se ne bavi, već ne samo od kad su izbori provedeni, nego i prije u kampanji, on uopće ni ne govori o izborima, kamoli da nešto radi, znači zemlja je puštena sama sebi u najgorem trenutku. Neki dan je bila godišnjica napada na Pearl Harbor 1941. u kojem je poginulo manje ljudi nego što umre od koronavirusa svaki dan. Dakle, Trump nije ni spomenuo ni jedan dan mrtve. Dakle, bit će bolje, ali nas čeka prilično gadno razdoblje, bojim se, idućih nekoliko mjeseci. Živ, ono što moramo spomenuti jest poslovnu četvrt New Yorka, poznati Manhattan. Naime, Manhattan je postao dio grada koji u najmanju ruku potpuno pust. Evo, takve nam slike dolaze iz svijeta. Pa koliko je Amerika uslijed korona krize se uistinu onako korjenito promijenila? Ja živim na Manhattanu već 5 godina i dosta intenzivno idem po gradu, baš dakle idem, hodam, šetam, pješačim, puno sam po gradu i ne bih rekao da je grad pust. Rekao bih da je grad pust zato što na nekim mjestima koja su tipično razrednice New Yorka, znači to je ono ko ispred Svetoga Vlaha ili na Stradunu, ali dakle, na tim mjestima nema turista. I to je smiješno. Ja sam neki dan hodao ujutro po Petoj aveniji gdje su svi dućani i gdje se ide u shopping i tako dalje i stvarno je ugodno. Ono, ugodno je kao da je neko iz Dubrovniku isključio kruzere odjednom. Znači, nema turista, ima Njujorčana i prilično je, dakle nije pusto, ali je praznije. Naravno, onda taj Times Square i ta mjesta gdje turisti hrle u hordama su onda isto pusta i kad vam to snime i puste na televiziji, onda izgleda puno gore nego što zapravo je. Iz grada se jest nešto ljudi povuklo u kuće koje imaju u okolici ili je odselilo nešto ljudi, ali to nisu neki dramatični ovaj broj ljudi. I činjenica je da je New York, nažalost, ostao i dalje skup ko što je bio, znači drugi najskuplji američki grad nakon San Francisca.
a da nema svega onoga što je činilo New York atraktivnim, kao što je Broadway, kao što je noćni život, kao što su sve te neke stvari koje su možda vrijedile te cijene. Dakle, to je, ali računamo da će to biti na određeno vrijeme i da će se vratiti. Grad izgleda relativno dobro. Ono što mene veseli i što je cijelo vrijeme trajalo, da većina ljudi nosi maske cijelo vrijeme. Znači, i ono vrijeme kad je izgledalo da smo na zelenoj grani ili bar privremeno na zelenoj grani, i tad su ljudi nosili maske. Dakle, ovdje je nezamislivo da neko uđe u dućan, u zatvorenu butigu, da uđe bez maske. U bilo koji zatvoreni prostor, u autobus, u podzemnu, u bilo kakav dućan, niko ne bi ušao bez maske. A na cesti bi rekao da ima barem 80% ljudi, a sad možda i više zadnjih tjedana, masku cijelo vrijeme. To je, nažalost, došlo sa kao posljedica teško naučene lekcije. Dakle, ovdje proljeće izgledalo jako, jako mračno, jako loše. Ljudi su shvatili koliko je to opasno i ima jako malo ili skoro da nema budala koji misle da je to izmišljeno, da je to podvala, da je tako dalje. Dakle, ljudi shvaćaju ozbiljno, ponašaju se relativno odgovorno i zato smo relativno u dobroj situaciji u odnosu na ostatak zemlje, ali dalje to naravno nije neka velika sreća. I za kraj večerašnjeg Prestisima, jedan čisto vaš kratki komentar gledajući informacije iz Europe, a naravno nekako ćemo se vezati uz Lijepu našu. Kakve su vaše percepcije kao novinara, evo, iz Amerike? Kakvo je stanje u Hrvatskoj? Da, ako uspoređujem moje iskustvo ovdje u New Yorku i vaše iskustvo u Hrvatskoj, rekao bih da smo mi u potpuno obrnutoj situaciji. Znači, u trenutku kad je Hrvatska se ponašala odgovorno, kad je zatvorila sve što je mogla zatvoriti, ne bi li spriječila širenje, ovdje u New Yorku se nije pristupilo ozbiljno, se nije napravilo dovoljno brzo. Možda je zato što je ovdje bio jedan od najvećih problema općenito na svijetu i veliki je grad i nije to tako jednostavno, ali generalno mi smo imali prilično loše iskustvo u vrijeme kad su Dubrovnik i Hrvatska se ponašali odgovorno, znači u travnju, u svibnju, dakle kad su ljudi shvatili koronu ozbiljno. Mi smo tada ovdje naučili lekciju, kao što sam spomenuo. Vi ste na neki način, čini mi se, zaključili da to možda nije tako strašno opasno i onda ste preko ljeta pustili svu kontrolu. Znači, sve je otišlo, tipa nema više, gotovo je, adio, a nije bilo tako. I bojim se da je ta prilično relaksirana i lagano ćemo pomalo pristup na kraju rezultira ovim, cijeloj zemlji, dakle ne mislim sad posebno na Dubrovnik, nego mislim na cijelu Hrvatsku. Često se postavlja pitanje da li treba voditi računa o ekonomiji ili treba voditi računa o zdravlju, i to je potpuno, čuli ste već, ja vam samo mogu ponoviti iz američkog iskustva, to je potpuno lažna dilema. Nema ekonomije bez da se zdravlje osigura, odnosno da se virus porazi. Sad srećom pričamo u tjednu u kojem je već počelo cijepljenje u Britaniji, znači počet će diljem Europe, znači postoji kraj, postoji izlaz koji nije možda sutra, ali je skoro, i to je put da se ekonomija spasi. Znači, ne možete vi imati ekonomiju, ni turizam, ni bilo koju drugu granu ekonomije, ako su svi kreveti na intenzivnoj zauzeti. I onda ljudi koji su slomili nogu ili imaju srčani udar, umiru zato što nemaju gdje biti primljeni. Znači, tu nema ekonomije u takvom trenutku, nema ni proizvodnje, ni potražnje, tako da stisnimo zube, ovoliko koliko je još ostalo, do idućega ljeta ćemo biti na puno boljoj poziciji svi mi, i u Americi, i u Europi, i u Dubrovniku, i svukuda, i onda ćemo moći vratiti iz grada sve što se izgubilo, jer ta dilema da li ćemo birati zdravlje ili zaradu je lažna dilema. Nema nikakve zarade, svi ćemo propast ako se ne riješimo ovog virusa. Živo, evo, veliki pozdrav iz grada i hvala za ovu prigodu. Puno hvala vama na pozivu i pozdrav Dubrovniku. Poštovani gledatelji, u emisiji Prestisimo veliko mi je zadovoljstvo pozdraviti doktora znanosti. S nama je večeras Petar Tomev Mitrikeski. Dobar večer vam i dobrodošli.
Ajde, ja ću i po Dubrovačkom. Dobar večer i vama. Drago mi je da sam malo južnije. Da. Evo ga, u nas vam je ono što se tiče, ono, nije što južnije, to tužnije. Mi su vam uvijek sretni, veseli i nasmijani, a vidim i vi ste. To južnije, to tužnije. Nikad nije. Evo Vanko, na tema nekako nam, htjeli mi to ili ne, u posljednje vrijeme jest virus, korona, COVID, je li to teorija zavjere, je li on stvarno tu prisutan, što i kako nas je zateklo, mislim da ćete vi moći i već ste svakako kroz medijske istupe i komentirali na ovu temu. Pa evo na samom početku večerašnjeg našeg razgovora, možete li u kraćim crtama nam reći što je uopće virus? Kakva je to čestica? Da, dobro, mislim, tu bi se dosta dalo pričati, ali idemo jednostavno. Virus vam je nasljedna informacija, DNA ili RNA, koja ima zapis za nekoliko gena, iz čega proizlazi nekoliko proteina i oni mogu uzrokovati nešto što kod nas izgleda tipa bolest. Sa pozicije virusa ne radi se o bolesti, radi se o tome kako će se virus razmnožiti. S pozicije naravno zaraženog domaćina radi se o bolesti. Dakle, pitanje da li je virus živ ili neživ je vrlo ozbiljno biološko pitanje. On sasvim sigurno nije živ kao što je stanica živa. On pokazuje osobine živog, ali tek kada uđe u stanicu. Dakle, virus u najkraćim crtama je komadić nukleinske kiseline. U ovom slučaju se radi o RNA, o ovom novom virusu. Kad usporedite virus COVID-19 i općenito virus gripe, koje su razlike? E sad, tako skroz u detalje ulaziti, mislim da ne bi bilo produktivno za gledatelje. Ja moram odmah jasno reći, ja sam genetičar, međutim nisam virolog. Znači, ja se virusima... Apsolutno, apsolutno. Između ta dva virusa sigurno postoje nekakve strukturne razlike koje za priču zapravo nisu važne. Ovdje je nama važno temeljna razlika koja je važna za gledatelje između virusa gripe i ovog virusa. Je ta što ovaj virus je nov i znači ljudi se s ovim virusom do sada nisu nikada susreli, barem ne u ovakvom ogromnom u ogromnoj zahvaćenosti. Mi smo bili u kontaktu kao ljudska vrsta sa virusima, koronavirusima, sa virusima koji dolaze iz te skupine i na to su uglavnom bili manje više bezazleni virusi. Prvi puta smo negdje 70. godina smo došli do tih saznanja. Ali za gledatelje, kažem, najvažnija razlika da znaju da to novi virus na koje tijelo nema adekvatan za sada bar imunološki odgovor koji bi ga eliminirao u trenutku kada bi se pojavio unutar sustava. Znači, za sada tijelo reagira na način da se razboli, bar kod ljudi koji pokazuju simptome. Kod ovih koji ne pokazuju simptome, tijelo reagira nekako, ali ta reakcija ne završi sa bolesnim stanjem. Ljudi jednostavno nemaju dobru reakciju na to žele li se cijepiti ili se ne žele cijepiti. Kako biste vi to komentirali s obzirom da baš u Italiji konkretno je bio ovog proljeća i najveći broj oboljelih, čak i umrlih? Sad, teorije urote i tih stvari, to nije domena racionalna, to je domena iracionalnog. Ja ne osuđujem ljude zbog toga, ja ih razumijem. Fali im, vjerojatno je to spoj dvije vrlo važne stvari. Prvo, nedostatak informacija ključnih, a drugo, nepovjerenje u institucijama na svjetskoj razini zbog toga kako funkcionira liberalni kapitalizam kojemu je sve važnije osim čovjeka. Osim ako čovjek nije u poziciji potrošača. E tad mu je važan, ali ne kao čovjek, nego kao potrošač. To je problem liberalnog kapitalizma koji se prema svemu odnosi tako da stavlja cijenu. Znači sad ćemo staviti etiketu na znanje koliko je njegova cijena, pa ćemo staviti etiketu na ljudske emocije koliko je njihova cijena, pa ćemo staviti etiketu na ljudske živote, to je odavno već stavljeno. Onda ćemo to prodavati i vidjeti koliko ćemo zaraditi i onda ćemo se cijenkati da zaradimo još više na to. Sasvim sigurno virus postoji. Da ne spominjem sada situaciju koju su imali u Crnoj Gori, pa su se vrlo ozbiljno, a kasnije se prenijela u njihov susjed, pa su se vrlo ozbiljno uvjerili da virus postoji i da ljudi od toga umiru. To je sad prva stvar.
sam strah od cijepljenja, također ne osuđujem ljude, ja ih mogu razumjeti. Nus pojave koje su registrirane s ovim novim cijepima spadaju u nešto što je uobičajeno za nus pojavu kad vam netko zabode iglu u rame. I da iglu bez virusa zabodete u rame, tijelo će reagirati na neki način, zato je to neprirodno da imate igle po tijelu. A da ne govorimo da se u tijelu sada ubacuje nešto što izaziva imunološku reakciju. Normalno da će tijelo reagirati na tu, s obzirom da dolazi u igru cjelokupni imunološki sustav, obrambeni sustav, sve se diže zato da tijelo se obrani od toga. Ono što nisam pogledao, nisam vidio, to će vjerojatno biti negdje napisano, kako će biti s dodacima u cjepivu, boosteri, džuvanci, tako da engleski termini, ali to će izaći u znanstvenoj literaturi, to moraju pustiti, ne smiju zapravo odraditi to bez da se zna točno što je u cjepivu. Sasvim sigurno vlade ne idu u tom smjeru da daju ljudima nekako cjepivo koje će, ne znam, ih proizvesti da budu sterilni. Razumijem ljude koji se boje cijepljenja na ovoj načelnoj razini da može uzrokovati fatalnu reakciju. To razumijem. Čak ovdje razumijem i ljude koji ne vole igle. Ja sam među njima. Evo, ja vam se za ovu prigodu zahvaljujem. Vrijeme nam je isteklo. Vjerujem da će biti prigode da se ponovno na neki drugi, možda i na ovaj način, u našem programu vidimo. Dobro, ja se nadam, pozdravljam gospare i sad ne mogu reći gosparice, nego pozdravljam gospare i dubrovačke dame. Dugo nisam bio u Dubrovniku, a htio bih. Evo, stoji poziv otvoren, slobodno dođite. Granice su prema Hrvatskoj još uvijek free. Tu sam ja u Zagrebu, da, mora se proći, nemam. tako je, mi možemo svakako. Hvala još jednom i laka vam noć. Živjeli, dođenja. Iz Europske komisije stižu procjene da će se gospodarstva Hrvatske i još 4 članice Europske unije do kraja iduće godine uspjeti vratiti na razinu iz doba prije korone. Dio hrvatskih ekonomskih stručnjaka i nije baš tako optimističan. Hrvatska se ubraja među 5 članica Europske unije čije bi se ekonomske aktivnosti trebale već do kraja iduće 2021. godine vratiti na razinu iz zadnjeg tromjesečja 2019. one predkoronske. Ili možda ipak ne. Teško je reći, odnosno malo tko se danas usuđuje biti iole optimističan u vezi s izgledima hrvatske ekonomije, a kamoli baš toliko. Primjerice, predsjednik Vlade Republike Hrvatske Andrej Plenković još prije je najavio za narednu godinu pad gospodarstva od 9,4%. Hrvatska gospodarska komora javno procjenjuje da će trgovcima, izuzetno važnom sektoru nacionalne ekonomije, za oporavak od pada prouzročenog epidemiološkim mjerama trebati čak 5 godina. Neovisni komentatori najčešće su još više pesimistični. Je li Republika Hrvatska recesijske 2008. godine bila bolje pripremljena za ekonomski pad? Kakvo nas stanje općanito očekuje? Doznaćemo večeras u Prestisimu od ekonomskog analitičara Velimira Šonje. Pozdrav u programu Libertas televizije u emisiji Prestisimo gospodinu Velimiru Šonji, pa ovim putem, naravno putem Zooma, dobro nam došli u eter Libertas televizije. Dobar dan vama i gledateljima. Evo, vidimo i sami, svjedočimo svakodnevno već mjesecima da je korona kriza prisutna i više nego što smo uopće mogli i zamisliti. Pa na samom početku, prema vašem sigurno i izračunima, razmišljanjima i analitici, koliko je duboka kriza u kojoj se mi trenutno nalazimo? I hoće li oporavak trajati dulje od onoga što nam evo, nekako recesija iz 2008. donijela? Pa prvo što se tiče same krize, odnosno 2020. godine, možemo reći da je riječ o najdubljoj krizi od Domovinskog rata,
U širem smislu u Evropi i svijetu je to najdublja kriza od Drugog svjetskog rata, dakle jača od one iz 2008. godine, a specifična je po tome što nije nastala unutar ekonomskog sustava, nego je na neki način uvezana izvana, kao da je meteor pao, možemo tako reći. Dakle, po svojoj naravi nije ekonomska, već je ekonomija reagira na epidemiološku situaciju na način da se očekuje pad BDP-a u nekoj optimističnoj varijanti ove godine oko 8-8,5%, a u realnijoj je, po mom mišljenju, oko 9-9,5% pada, što, kažem, nije zabilježeno od Domovinskog rata. Što se tiče nekakvih perspektiva i očekivanja, naravno da sve najviše zanima 2021. godina, opet sve zavisi, naravno, o epidemiološkoj situaciji, ali sada smo u jednom scenariju, čini se barem nama laicima za epidemiologiju, čini se da sa dolaskom proljeća plus utjecaj cjepiva bismo mogli do kraja prvog kvartala biti u relativno povoljnijoj situaciji, pa bi se i aktualna očekivanja o rastu u 2021. odnosno oporavku mogla realizirati. Teško je reći točno po kojim stopama, ali ako govorimo o BDP-u, to bi bio nekakav realan rast između 4-6% koji je moguć u tom jednom relativno povoljnom epidemiološkom scenariju, i to su otprilike i očekivanja kakve su i na razini svijeta i Europske unije u ovom trenutku aktualna. Htjela bih evo pitati vas od završetka rata, od svih vlada slušamo o potrebi strukturalnih reformi, pa je li možda sada pravo vrijeme za takve reforme i što mislite, hoće li do njih i doći? Vrijeme je uvijek pravo, samo je pitanje traže li se opravdanja da se nešto učini, odnosno da se ne učini. Mislim da je 2020. na neki način usporila bilo kakvu ambiciju da se prave strukturne reforme, jer je to bila s jedne strane izborna godina, a sa druge strane je to bila korona godina, i te dvije stvari su na neki način opet odgodile ono što zovemo strukturne reforme. Dakle, da budemo malo konkretniji, govorimo o reformama javne administracije, o različitim poreznim i neporeznim rasterećenjima, o državnim poduzećima koja moraju postati efikasnija i više orijentirana prema ulaganjima itd. Jel? Sada smo opet u nekom intermecu, čini mi se, i zbog čekanja prolaska zaraze i zbog čekanja lokalnih izbora. Dakle, opet i politički i epidemiološki razlozi. Da li će nakon 5. mjeseca, dakle kada prođu lokalni izbori, vlada odlučiti hrabrije ući u neke promjene, to tek trebamo vidjeti. Mislim da nakon svih tih godina priča o strukturnim reformama svi smo pomalo skeptični. Ali eto, to je neka prilika da se u periodu od 5. mjeseca 21. do sljedećih generalnih parlamentarnih izbora 2023. ima 2 godine u kojima bi se moglo nešto napraviti. Kad gledamo ulazak Europe, u biti Republike Hrvatske, u eurozonu, i koje je vaše mišljenje? Hoće li nam to pomoći u oporavku nakon ove cijele krize? Pa gledajte, tu su dvije stvari bitne. Prvo je širi europski okvir. Dakle, Europa je definitivno usvojila jedan važan i vrlo izdašan fiskalni plan, takozvani program iduća generacija EU, 750 milijardi eura, i novi proračun, odnosno to se zove višegodišnji financijski okvir za 2021. do 2027. godine, preko 1000 milijardi eura. Od toga Hrvatskoj ukupno je alocirano oko 24 milijarde. Radi se o značajnom iznosu, to je ukupno 50% našeg BDP-a. Znači, svake godine, u narednom desetljeću, svake godine bi negdje između 5 do 6% BDP-a, takozvanog besplatnog europskog novca, moglo pritjecati u Hrvatsku, što ako se iskoristi pametno može biti veliki zamašnjak za ubrzanje gospodarskog rasta. Tu se ulazak u Europsku monetarnu uniju, odnosno uvođenje eura, nameće kao jedan integralni dio te priče. To jest naš interes ne samo zbog toga što smo integrirani u Europu i očekujemo velike količine europskog novca kroz različite projekte i programe,
nego i zato što kao mala i otvorena ekonomija jednim dijelom ovisna o turizmu, ovoga, mi smo zapravo predestinirani na neki način na euro. Naime, svi naši najvažniji trgovački partneri, a to su Njemačka, Italija, Slovenija i Austrija, imaju euro. Euro donosi predvidivost investicijskih planova, dakle indirektno može potaknuti investicije i štedimo na troškovima konverzije. Dakle, nešto što sada ide kao trošak konverzije valuta, završava u mjenjačima, bankama i tako dalje, će ostajati u džepovima i na računima poduzeća i moći će se iskoristiti za druge namjene. Kada se sve skupa zbroji i oduzme, koristi od uvođenja eura potencijalno izračunavaju mnogo veći nego što su to eventualni troškovi. Pratimo svakako odluke vlade, pa kako vidite razvoj općenito situacije u gospodarstvu Republike Hrvatske u sljedećem razdoblju? Je li po vama ostvariv rast gospodarstva kakav je u planovima vlade za naredne godine koje su pred nama? Mislim da je, uz ovu pretpostavku koju smo spominjali na početku razgovora, dakle da doista epidemija više manje završi do proljeća i da neki eventualni povratak problema na jesen ne bude tako intenzivan kao ove godine, tako da zapravo ne zavisimo toliko sami o sebi i o gospodarstvu koliko zavisimo o zarazi. S obzirom na planove i očekivanja od 5% rasta za 2021. godinu, u ovom trenutku se to čini ostvarivo. Naravno, bitna je i 22. i 23. i tako dalje, tu se očekuju neke stope rasta od oko 4 do 5%, barem u prvoj fazi, dok ne dostignemo razinu aktivnosti iz 2019. I za sada se to sve skupa čini ostvarivo, pogotovo ako uzmemo u obzir taj dodatni priljev europskih sredstava koji će se dogoditi iz novih programa. Ovo sigurno nije prva, a zasigurno, nažalost, niti posljednja pandemija koja je pogodila ne samo, naravno, Hrvatsku, Europu, nego cijeli svijet. Mislite li da ćemo nakon ovoga biti spremni za neke, da ih tako uvjetno nazovem, nove katastrofe? Pa ja se nadam, zato što treba će neko vrijeme da se sve pouke iz ove epizode nesretne, da tako kažem, dobro nauče. I da se skupe iskustva koja su dobra i izoliraju od onih koja su loša, dakle i griješilo se. Jel? U svakom slučaju možemo reći, nažalost, ovakve su situacije ujedno i vježbe za neke buduće slične situacije. Ja sam prilično siguran da bi nekakav odgovor na sljedeću sličnu situaciju bio drugačiji, odnosno bolji. I evo, pred sami kraj, pitanje koje Hrvatsku svakako se tiče cijele Hrvatske, a osobito nas u Dubrovniku i naše županije, oporavak turizma, inače turizam je jedna jedina, nažalost, grana koja nas drži na životu kao cijelu zemlju. Koliko iz vašeg, znam da to nije sektor u kojem bi trebali imati nekakvo stručnije mišljenje, ali evo, iz nekakvog vlastitog promišljanja, mislite li da će nam ova sezona koja nam dolazi 2021. ostaviti znatnijeg traga u onoj dobiti? Gledajte, mi smo 2020. zbog 3 mjeseca relativne otvorenosti u jednom trenutku došli do 60% prometa iz 2019. Dubrovnik je tu specifičan zato što on ne ovisi o autogostima nego o avioprometu. Tako da Dubrovnik je imao mnogo, nije dostigao ni blizu tu razinu kako je dostigla recimo Istra ili Sjeverni Jadran. Dakle, apsolutno potencijal postoji. Ja bih očekivao negdje 60% u nekoj realnoj do 80% u optimističnoj varijanti od prometa 2019. Međutim, u vašem slučaju to prije svega zavisi o organizaciji letova i o low costerima i o čarterima, tako da evo, ako se taj problem, potražnja će postojati, ljudi, Dubrovnik je brand, globalni brand i ljudi će sigurno iz cijeloga svijeta, naročito iz Europe, htjeti dolaziti u Dubrovnik, samo je pitanje hoće li se na vrijeme organizirati turistički aranžmani, čarteri i low cost letovi koji će te ljude doista i dovesti. Tako da to vam je u ovom trenutku neuralgična točka koju treba riješiti do proljeća.
Evo, nekako po kuloarima se i priča da je već u prvom mjesecu kreće određeni dogovor sa aviokompanijama. Nadamo se da će tome uistinu i biti tako. I sad jedno možda čak i poluprivatno osobno pitanje što se tiče ovog ljeta i putovanja. Jeste li vi spremni zanemariti korona krizu koja je prisutna, vjerujem da će jednim manjim dijelom biti i tijekom ljeta, da biste se upustili u nekakva putovanja koje uključuju avioprijevoz? Da, da, apsolutno. Evo, kratko i jasno, da. Evo, ja vam se za ovu prigodu zahvaljujem i od strane Libertas televizije iz Dubrovnika lijep vam pozdrav. Hvala lijepa vama i vašim gledateljima. Svako dobro. Došli smo do kraja još jednog Prestisima. Hvala vam što ste i večeras bili s nama i naravno da vas pozivamo na druženje za točno tjedan dana sa novim zanimljivim temama. Laka vam noć!